S nama je u Novom danu Mišel Jakšić, predsjednik odbora za pravosuđe, SDP-ov saborski zastupnik. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i svima koji nas gledaju. Nakon ove burne rasprave jučer, jesu li vama jasnije neke okolnosti odlaska ravnateljice USKOK-a? Pa ne. Ali mislim da to sad stvarno, koliko god to bilo grubo, više nije ni važno. Nažalost, potvrdilo se po ono što i komuniciramo i sumnjamo već neko vrijeme, da u cijelom pravosudnom sustavu imamo totalni nered. I to sad nije osobno protiv nikoga, ti ljudi isto klimaju s tim što imaju i plivaju kako plivaju kroz politiku. I ovo je samo nastavak toga nečega. Mislim, činjenično stanje je da je ovu bizarnu situaciju stvorilo državno odvjetništvo samo. I uopće mi ne pada sad na pamet držati tu sad štangu ili gospođe Zlati Hrvoj Šipek ili gospođe Vanji Marušić, jer nakon svega zaključak može biti da su jednako sudjelovale u stvaranju ove situacije. Dobro, javnosti se to moralo nekako objasniti, dakle, međutim, odmah od samih početaka ovi razlozi koji su javno komunicirani, malo tko je u njih povjerovao. Vanja Marušić se izuzela, dakle, sa tim da su to osobni razlozi. Međutim, jesu li neke stvari koje glavna državna odvjetnica komunicirala na neki način kontradiktorni? Pa apsolutno da. I cijela situacija je od prvog dana kontradiktorna. Upotrebljavali smo riječ da je i bizarna. Ok, ravnateljica USKOK-a podnosi ostavku iz osobnih razloga. Naravno da će javnost pitat što se događa, zašto se događa, ali svatko ima pravo na osobne razloge. Ali mi od prvog dana imamo priču. Glavna državna odvjetnica joj je rekla ili daje ostavku sama ili ću te smijeniti ja. Radi se o zataškavanju prometne nesreće. Ne radi se o zataškavanju prometne nesreće. Prometna nesreća je, ne znam kako sada to točno zapakiramo, bila regularna. Dakle, nema stegovnog postupka protiv vozača. Tako da tu je stvoreno takvo jedno čudno mnijenje koje je izražirao DORH sam. Zbog manjka komunikacije, zbog manjka transparentnosti i jednostavno su se sada sami doveli u tu situaciju i opet ponavljam, jednako su krive gospođa Hrvoj Šipek i gospođa Marušić. Priča se trebala puno jasnije komunicirati od prvog dana, jel ajde da se ne lažemo, te spinove, da li se zataškavala prometna nesreća, pa se nije zataškavala prometna nesreća, pa nismo to puštali vi i ja, jel mi nismo tad ni znali da se to dogodilo. To je puštao netko iz DORH-a ili USKOK-a ili netko vrlo blizak DORH-u i USKOK-u. I stvarno sami su se doveli u ovu doista čudnu i bizarnu situaciju, no pustimo sad i to na stranu. Ono što je puno gore i što je puno bolnije, što je ovo još jedna situacija koja neće doprinijeti tome da građani počnu vjerovati u naše pravosuđe i počnu vjerovati u DORH. Jer ono što je za javnost bilo zapravo možda najvažnije je li bilo pritisaka, nismo ni to uspjeli doznati. Međutim, Vanja Marušić nastavlja dakle raditi u DORH-u. Iz smjera HDZ-a smo više puta čuli da je netko htio raditi pritisak, bi uopće onemogućio Vanju Marušić da reizbor, iako znamo da je bila jedina kandidatkinja. Imali tu zapravo koji su razlozi za sumnju u pritiske? Pa ajmo to demistificirati. Dakle, građani biraju saborske zastupnike i zastupnice. Kakvi god mi bili i kakvo god bilo mnijenje o politici, sami smo si doprinijeli tome. Ali građani nas biraju. Nakon toga saborski zastupnici biraju premijera. Premijer nije izravno izabran, biraju ga saborski zastupnici. Saborski zastupnici biraju glavnog državnog odvjetnika, usvajaju ili ne usvajaju izvješća glavnog državnog odvjetnika, a mi sad već nekoliko godina gledamo film gdje se Sabor totalno derogira i tamo gdje ima ovlasti i gdje se očekuje da Sabor bude uključen jer smo navodno parlamentarna demokracija i sve se svede na kraju dana na to, pa i u ovome slučaju, da je netko otišao u ured premijera, rekao dogodilo se to i to, imali smo slučaj bivšeg glavnog državnog odvjetnika koji je čak imao i presice s premijerom i onda se pitamo zašto ljudi uopće sumnjaju i pričaju da je premijer taj koji povlači konce. Tu se Andrej Plenković u tu situaciju doveo apsolutno sam sa, da li to njegova želja, da li to u njegovom habitusu koji u Briselu doduše ne pokazuje,
ali u Hrvatskoj je nažalost si dao jako puno truda da nametne da je kod nas kancelarski model gdje sve odlučuje jedino isključivo ured premijera. I sad u mnijenju to im dolazi na naplatu. U svoju obranu premijer stalno zapravo ukazuje na niz postupaka koji su bili jako neugodni za visoke dužnosnike HDZ-a i ne bi se nikad dogodili da vlada ima ikakvog utjecaja na glavnu državnu odvjetnicu. Da, ali je premijer nakon tih postupaka na presici nakon uhićenja Darka Horvata osobno govorio da će sad on zvati glavnu državnu odvjetnicu, da ju pita što je to toliko bitno i hitno da se njih sve budi u subotu ujutro. Sam premijer je na jednim od svojih eskapada sa predsjednikom Zoranom Milanovićem, i tu sad ne zauzimam uopće strane o stilu njihovog komuniciranja, rekao da je zvao ili da će zvati Zlatu Hrvoj Šipek da demantira Zorana Milanovića u tome što on priča o Mariju Banožiću. I onda se čudimo zašto netko kaže da premijer je taj koji drži na liniji glavnog državnog odvjetnika kogod on bio. Dobro, sad bilo je cijeli niz situacija gdje su se u HDZ-u izuzeli od bilo kakvog komentiranja. Bilo je napada iz smjera predsjednika države prema sucima. Oporba stalno govori o radu državnog odvjetništva, pa se postavila kao tanka granica iz kog smjera zapravo idu ti pritisci prema državnom odvjetništvu koje bi trebalo funkcionirati neovisno. U nastavku rada Zlata Hrvoj Šipek surađivat će i s Vanjom Marušić i sa Draženom Jelenićem. Kako vam se čini da će ta suradnja biti? Samo mala digresija. Ta linija stalnog spominjanja pritiska je nešto vrlo, vrlo čudnovato. Jer mi smo sad stvarno dovedeni u situaciju da, i to su prvi krenuli ljudi raditi sa Vrhovnog suda, kad se birao predsjednik ili predsjednica Vrhovnog suda, gdje ispada da građani, pa ni saborski zastupnici koji usvajaju njihova izvješća, ne smiju postaviti pitanje zašto neki predmet traje 159 godina i završi u zastari. Jer je to pritisak na pravosuđe. Pa nitko od nas, ok, uvijek se nađe neka iznimka, ali nitko od nas ne potencira kakve su presude, zašto ovako, zašto onako. To baš vidio nisam. Ali čim postaviš pitanje zašto to toliko traje ili zašto se ne želite mijenjati, a vidite da vam građani i gospodarstvo ne vjeruju, ti radiš pritisak na pravosuđe ili propituješ njihov rad. Moram reći da je to vrlo jedna surogat situacija u demokraciji i shvaćanju toga što bi demokracija trebala biti. Ali ajmo s time dalje. Što se tiče ovoga što ste vi spomenuli u vašem pitanju, to je isto situacija koja govori da je potreban reset cijelog sustava. I tu se stvarno nemam ništa osobno protiv nikoga, veliku većinu tih ljudi osobno ni ne znam. Ali ne možemo očekivati zaokrete u radu državnog odvjetništva kad uz gospođu Zlatu Hrvoj Šipek kao zamjenici sjede Dinko Cvitan, tamo je negdje Mladen Bajić, sad dolazi Vanja Marušić, vraća se Jelenić. Ti ljudi su imali svoje role, imaju neke svoje i ožiljke iz tih mandata, imaju sigurno i neke svoje emocije, imaju možda i neke promjene u samoj motivaciji i ne velim da te ljude treba bacati na ulicu. Nipošto. Ali slati poruku da dok više nisi glavni, da automatizmom postaješ zamjenik glavnog državnog odvjetnika i onda mi očekujemo da će se u tom sustavu nešto dramatično promijeniti i da ćemo svi biti sretni njihovim radom, mislim da je to teško očekivati. Nije dobra percepcija ni prema sucima. Oni su odlučni, barem kada je riječ o udruzi hrvatskih sudaca, da imaju svoje zahtjeve za bolji položaj, za veće plaće. Dakle, u bijelom su štrajku treći dan. Danas je ponovno radna skupina koja govori o njihovim uvjetima. Prema jučerašnjim izjavama premijera ne čini se da će udovoljiti njihovim zahtjevima. Zanimljivo je da je ministarstvo resorno naručilo je ispitivanje javnog mnijenja. Što mislite, čemu će to pridonijeti? Nismo baš sigurni da li javno mnijenje za štrajk liječnika i štrajk sudaca da će dobiti podjednaku potporu zapravo građana. Čekajte, još ih premijer nije primio na sastanak. Pa premijer će, dakle, ovlastiti ministre. Znači da su još daleko od rješenja. Jer vidimo iz jako bliske povijesti da se na kraju stvari rješavaju tek kad dođeš do ureda premijera. Što je isto vrlo zanimljivo, da ispada da ministri nemaju ovlasti riješiti odnose sa liječnicima, sa medicinskim sestrama, sa sucima. Onda se postavlja da li stvarno smo u sustavu vlada, to sam ja, pa onda idemo dalje država, to sam ja, HDZ, to sam ja.
i to od čovjeka koji je smjenjivao Karamarka, ne želim se petljati u HDZ-ove unutarstranačke odnose i obračune, na način da je krenuo u to da stranka ne može biti taoc jedne osobe. Tako da ovo je zanimljiva evolucija u shvaćanju funkcioniranja i stranke i vlade. Ali tu sad vlada isto dolazi u kontradiktornost sama sa sobom. S jedne strane, prije mjesec, dva, tri, kad je bila rasprava o izvješću glavne državne odvjetnice i rasprava o izvješću Vrhovnog suda, kad smo potencirali da je vidljivo da postoji manjak u ljudskim kapacitetima, da ljudi očito više ne žele dolaziti u DORH i u sudstvo, da imaju ogroman problem sa tehnologijom koju imaju na raspolaganju i tehničkim uvjetima, da imaju ogroman problem sa osnovnom infrastrukturom, da dijele maltene stolove, da nema dovoljno dvorana i da sad ne nabrajam sve ono što je vidljivo iz tih uvjeti izvješća. Uvjeti rada, podkapacitiranost, tada je ta ista vlada tumačila da nitko nije omogućio i napravio takav iskorak za hrvatski pravosudni sustav u ulaganjima kakav je napravio HDZ i njihova vlada. E sad, mjesec, dva nakon toga, imamo totalno urušavanje i štrajk. Sve to je isplivalo van i sada taj isti HDZ naručuje istraživanje da vidi kako ljudi gledaju prema pravosuđu i prema njihovim uvjetima. Prije mjesec da vas utvrdili da su uvjeti savršeni, a u svim dosadašnjim raspravama su utvrdili da su oni ti koji su napravili najveće pomake u neovisnosti hrvatskog pravosudnog sustava. I da nije točno kad mi pričamo i da smo mi negativci, jer potenciramo da u istraživanjima je percepcija rada pravosuđa negativna. Kriva je oporba, jel to priča, jer bi sve bilo puno bolje i sve je dobro. Ako u to vjeruju, zašto sad rade istraživanje? Jučer je premijer iznio i stav o oporbi u smislu da ste jednostavno nemoćni, jer imaju cijeli, dakle, niz godina vladavine i za sebe rezultate koji su konkretni, da tako kažem, neoborivi su i po rejtingu stranačkom, dakle kao da su jučer dobili izbore i da jednostavno sve, rekao je da mu je žao oporbe, evo, i sva nastojanja koja radite, da radite jer zapravo nemate drugih elemenata za političko djelovanje. Izbori su čudna biljka. To je festival demokracije, ali zna puno puta biti da istraživanja ne pokažu ono što se dogodi na dan izbora. Predsjednik Plenković je to pričao i kad se išlo na europarlamentarne izbore, pa znamo kako su završili. Pa je pričao kad je Kolinda Grabar-Kitarović išla po reizbor, pa znamo kako je završilo. Tada je oporba bila uvjerena da dobiva parlamentarne izbore, pa ih nije dobila. Ali isto tako znamo što je i predsjednik vlade pričao prije lokalnih izbora. Pa im se dogodio Zagreb, pa im se dogodio Split, pa im se dogodila, ne znam, Koprivnica, Umag, Supetar, Zlatar, da sad ne nabrajamo sve to gdje HDZ nije na vlasti, a ima jako puno sredina gdje HDZ nije na vlasti, pa im se sad i relativno svježe dogodio i Varaždin. Šesti krug porezne reforme koji premijer najavljuje idući tjedan bi trebali biti poznati detalji, je isto nešto, evo, što je ljude, tako reći, razveselilo, će porez plaće i u tom smjeru se mijenja reforma. U Koprivnici vas to neće nešto osobito zakinuti jer nemate prirez, ali velike gradove sigurno hoće. To je veliki udar na budžet za, ne znam, Zagreb i Split i Rijeku. Što kažete na tu odluku, evo, vlade da izbačeni su, dakle, i podaci koliko je rastao taj prirez i donesena je procjena da se to, evo, može ukinuti? To je jedna višeslojna priča. Dakle, prvo, meni je fascinantno da i premijer i ministar financija, i to svi ministri financija rade, izađu van pred građane i kažu, eto, mi smo ti koji ćemo vam sad donijeti veće plaće, jer mijenjamo porez na dohodak. Porez na dohodak je prihod općina, gradova i županija. Tako da moram reći da je stvarno jako lijepo kad ti ljudima nešto daješ, a zapravo se ne odričeš ničega. Dobro, u ovim prethodnim poreznim reformama je bilo nekih drugih izmjena gdje se isto malo povećala plaća. Uglavnom se igramo stopama poreza na dohodak. To je ključ svega i tako te promjene idu. Slična priča i sa povratom poreza koji je krenuo ovih dana, gdje isto nešto dijele premijer i ministar, a s druge strane će gradonačelnici dobiti fakturu za ta sredstva. Sad sam to do kraja iskarikirao, ali tako to ide. To sve ide iz budžeta gradova. Vidite li ovo kao populistički, politički, predizborno? Što se tiče rasta plaća, kome će rasti plaća?
Izmjenama poreza na dohodak, kako se najavljuju, ukidanjem prireza, će najviše rasti plaće onima koji danas imaju najviše. Dakle, ljudima koji danas imaju 2, 3, 5, 9, 10 tisuća eura neto primanja. Jer sam ministar prizna, i s time se čak hvali, da mislim da 2/3 zaposlenih ljudi u Hrvatskoj uopće ne ulazi u porezne škare. I sad me zanima, ako ne ulaze u porezne škare, kako će to kroz izmjene poreza na dohodak njima točno porasti plaća? Imali su odmah pokušaj tumačenja, smanjenje doprinosa za mirovinski sustav, ali to je isto zanimljiva konstatacija jer sve vlade do sada, svi analitičari, svi stručnjaci godinama upozoravaju da je naš mirovinski sustav neodrživ. Možda negdje postoji neka čarobna formula koju mi danas ne vidimo. Tako da tu imamo prvi slučaj da eto, dijeli se nešto što nije naše, ali mi smo ti koji vam nešto donosimo. Drugi slučaj što se tiče prireza, tu moram reći da mislim da su kolege gradonačelnici velikih gradova krenuli malo krivo komunicirati, jer naravno da će to biti udar na njihove budžete, ali nije baš nužno odmah krenuti, eto vidite što nam rade, sve će to poskupiti. Mislim da bi bilo puno bolje da smo svi zajedno kao gradonačelnici, naravno da HDZ-ovci neće u tome sudjelovati jer oni već tumače da je super što će ostati bez prihoda, smo trebali nametnuti temu što radimo s decentralizacijom zemlje. Mi smo nakon Grčke najcentraliziranija zemlja u EU, a znamo da grčki ekonomski modeli baš nešto nisu bili uspješni. Mi i dalje imamo šapu države nad 90% financija koja se stvaraju u Republici Hrvatskoj. I ja bi puno više volio da nametnemo u narednom razdoblju raspravu da, kako ljudima dići plaće, ali ponavljam, ovima sa najmanjim plaćama ćemo morati ići s nekim transferima, jer se drugčije danas ne vidim kako bi se riješilo. Kako ćemo oporezivati najbogatije, a ne ovo što mi imamo u tim poreznim krugovima, da što ti je veća plaća, to će ti biti još veća nakon porezne reforme. Imali smo i zadnju poreznu reformu gdje nama, saborskim zastupnicima, je raslo, ne znam, 100, 200, 250 eura, a gospođama koje rade kao tehnička služba, da li u ugostiteljstvu Sabora, da li čistačice, je rasla 5 eura. I ne vidimo da model ne valja. Što ćemo sa PDV-om? Ajmo vidjeti u smislu decentralizacije da dio PDV-a ostaje tamo gdje nastaje. Što ćemo sa porezom na dobit? Ajmo vidjeti što smo već imali, da dio poreza na dobit ostaje tamo gdje nastaje, pa ćemo stvarati i taj vid kompeticije među gradovima da daju čim bolje poduzetničko. Sad se ne znaju još svi detalji, ali mislite li da će tu morati postojati nekakve kompenzacijske mjere za gradove koji će izgubiti na, time na budžetu? Pa mislim da da, iako se ne slažem kako su pustili prema van od strane vlade, bit će to kompenzacijske mjere. Ne, to je decentralizacija zemlje. Kunete se u decentralizaciju, uzimate prihode općinama, gradovima i županijama, a onda pričate mi vam opet nešto dajemo jer ćemo vam omogućiti kompenzacijske mjere. Ne, vi samo radite model gdje će dio sredstava koji nastaje u Koprivnici ostati ili se vratiti u Koprivnicu, a neće ga kao i do sada obrstiti centralna vlast i centralni ministar financija. To bi trebala biti decentralizacija, a ne da ćemo kompenzacijske mjere, jer smo mi eto super savršeni, a ne decentralizacije realno nisu napravili ništa. Ta tema bit će jasnija idućeg tjedna. Hvala vam na ovom razgovoru za novi dan. Hvala vam.